U hladovini parka Nikole Hosta članovi Županijskog društva multiple skleroze organizirali su čajanku. Povod je svjetski dan posvećen novoj bolesti, a koji se obilježava 30. svibnja. Mi svake godine za svjetski dan multiple organiziramo nekakvo, ne samo naše druženje, nego druženje na koje pozovemo i sve građane ovog grada, jer želimo da, kako mi živimo u ovom gradu, da i grad živi s nama i prepoznaje nekakve naše specifičnosti i neke naše posebnosti. Ove godine smo, kako je bilo ovo vrijeme pandemije i vrijeme u kojem se nismo mogli družiti, a smatramo da je druženje uz čaj nekakav, rekla bih čak povijesni tijek druženja. Napravili smo druženje na temu Vrijeme za čaj, kako mi kažemo, evo imamo čajanku, pa smo izložili naše radove vezane uz tu temu. Multipla skleroza je jedna od najučestalijih bolesti centralnog živčanog sustava, od koje u svijetu boluje oko 2,5 milijuna ljudi. Zbog brojnih simptoma često se naziva i bolesti s tisuću lica. S obzirom da zahvaća središnji živčani sustav, simptomi mogu biti stvarno svih dijelova središnjeg živčanog sustava, od smetnji vida, smetnji hoda, ravnoteže, utrnulosti, slabosti ruke, noge i tako dalje. Stvarno je različita. U svakom slučaju, bilo kakav neurološki deficit, treba se javiti neurologu koji će stvarno napraviti full, kompletnu obradu za utvrđivanje multiple skleroze, jer znamo da zahvaća mlade ljude od 20 do 40 godina i da što se prije otkrije, diagnosticira i prije započne s liječenjem, ishod je bolji, odnosno nesposobljenost je manja. Sve su to prošli i iskusili članovi društva multiple skleroze, a kojima su ovakva druženja od neprocjenjivog značaja. Ja sam oboljela sa 19 godina, jako mlada. Na početku je jako teško, teško je dok se prilagodiš, ali uz pomoć i stručne pomoći i prijatelje su važni i mama je tu uvijek uz mene. I onda je lakše, prilagodiš se, naučiš se. Dobro je, nije, navikneš se. Što vas najviše muči? Pa frustrira nekad kad ne možeš negdje ući, ne možeš negdje doći zato što si u kolicima. Koliko vam pomaže evo, ova zajednica, ovo druženje? Da, pa pomaže jer se udruzi mogu na početku sve informacije saznat koje možeš iskoristiti, što imaš pravo i to. A naravno i druženje, mi se razumijemo, imamo iste probleme. Ja sam član udruge od samoga osnutka, najstariji član i suorganizator udruge. I kako živjeti sa multiplom? Čujte, ne mislit na to i živjeti kako možete. Gledam da izađem van, koliko mogu. Ne mogu biti u kući, ne mogu biti. Mislim, to je jedan život, bojim se kreveta. U Hrvatskoj trenutno ima 6500 oboljelih od ove bolesti, a u Primorsko-goranskoj županiji oko 800. Za Primorsko-goransku županiju je karakteristično da u naše područje spada područje Gorskog kotara, koje je epidemiološki endemski područje sa povećanom stopom oboljelih od multiple skleroze, koji se liječe najviše i u našem kliničkom bolničkom centru. Kao što sam uzrok bolesti je nepoznat, mi možemo govoriti o kombinaciji više čimbenika. Jedan je genetski čimbenik, jedan je okolišni čimbenik, ali postoji i njihovo združeno djelovanje uz znači nekakve socioekonomske čimbenike. Zanimljiv je podatak da i sama struktura stanovnika Gorskog kotara, što su epidemiološke studije koje su rađene na tom području 80. i 90. godina pokazalo, je iz prošlosti iz različitih podneblja, pa se prepisuje tu ta genetska povezanost sa nekim stanovnicima sa nekih sjevernih dijelova Europe, ali isto tako i okolišni čimbenici, hladnoće, premalo izlaganje vitaminu D također mogu pospješiti ispoljenje bolesti. Dobra je vijest da postoje terapije koje pomažu. Štoviše, u posljednjih 20 godina došlo je do značajnog napretka u liječenju ove bolesti.
Zavisno o koji je tip bolesti i koja je faza bolesti, znači ima faza kad se daje, ima terapija koja se daje u relapsima, ima terapija koja se daje kao imunomodulatorna, posebno kod relapsno-remitentnih oblika, jako puno lijekova i sad imamo u zadnje vrijeme i terapiju i za sekundarno-progresivni i za primarno-progresivni oblik multiple, što je stvarno izvrsna stvar. U Hrvatskoj imamo 13 različitih lijekova, momentalno se 20 istražuje u svijetu, za multiplu sklerozu i velika je stvar i što je, su udruge i društva radile mnoge aktivnosti za prepoznavanje problema koje multipla ima, a i što su nadređeni u stvari omogućili da se preko HZZO-a dobiju ti lijekovi. Društvo multiple skleroze Primorsko-goranske županije postoji od 1979. godine, te je prva udruga takve vrste u Hrvatskoj. Imamo 380 članova trenutno, preko 40% su stariji od 65 godina, što znači da je oko 60% mlađe od 65 godina, dakle još uvijek su radno aktivni ukoliko mogu raditi. To su zapravo većinom ljudi između 40. i 50. godine života, dakle obiteljski ljudi u, tako reći, naponu životne i radne snage. Mi nastojimo biti nekakva potpora oboljelima, surađujemo dakle i sa KBC-om vezano uz liječenje i rehabilitaciju, a sami pružamo različite aktivnosti koje pomažu da se poboljša kvaliteta svakodnevnog života, da se olakša i obitelji oboljelima kroz nekakve psihološke radionice, gerontodomaćice, kreativne radionice, izlete, druženja, savjete i sve što je oboljelima potrebno. Koliko su važne udruge koje pomažu oboljelima znaju u Primorsko-goranskoj županiji? Pa važno je da čovjek nije sam i udruge su tu da okupe ljude. Imaju skoro 350 članova, što je dobro za udruga, ali nije dobro da ima toliko ljudi zahvaćeni multiplom sklerozom. Mi imamo endemsko područje Gorskog kotara i županija inače pomaže sve naše udruge, pa tako i njih. I ovo je hvale vredna akcija da se vide, da se čuju. I dobro je da smo se uključili u koordinaciju sa sveučilištem, sa KBC-om i da pomažemo ljudima da lakše prebrode te teškoće. Društvo multiple skleroze jedna je od udruga koja djeluje u sklopu koordinacije bolesnika i udruga bolesnika. Osnovana je 11. veljače ove godine, a čiji je cilj poboljšati suradnju udruga i KBC-a. Dakle, smisao je dvosmjerna komunikacija. Do sada smo već napravili nekoliko projekata. Dakle, ažurirali smo popis udruga, proveli smo anketu, detektirali probleme i nastojimo ih riješiti. Do sada smo surađivali i ostvarili odličnu suradnju sa udrugom Parkinson i mi, prevencija moždanog udara, udruga oboljelih žena od raka dojke NADA, sada ova multipla skleroza, a nakon toga u planu je jedan divan projekt, riječ je o brizi za post-covid bolesnike. Neću vam puno otkrivati, ali za početak mogu vam reći da je riječ o suradnji između jedne udruge i koja će omogućiti besplatne radionice škole disanja za post-covid bolesnike. Društvo multiple skleroze Primorsko-goranske županije druženje njeguje kroz brojne aktivnosti. Među njima je i radionica keramike, a čiji su kreativni radovi članova ukrasili ovo zanimljivo druženje.